Dobar dan, ja sam Heather Smiley. U današnjoj emisiji govorit ćemo o cirkulaciji. Ako vas muče bolovi u leđima, ramenima, donjem dijelu leđa, slaba cirkulacija u nogama, bolovi u kukovima, koljenima, zglobovima ili tabanima od artritisa ili sportske ozljede, danas ćete upoznati doktora Michaela Ho, izumitelja Circulation Promotera, uređaja za koji je klinički dokazano da pomaže u opuštanju napetih mišića, poboljšanju cirkulacije i smanjenju bolova. Pozdravimo doktora Ho. Dobrodošli. Bolje vas našao. Čula sam da je Circulation Promoter fantastičan i da ga je odlično koristiti za masažu umornih stopala. Stvarno ga želim probati. Mogu probati? Da, evo ga ovdje. Pošpricat ću ga s malo vode, ok? I malo tvoje tabane. Moje tabane? Već me dugo nitko nije tako mazio. Eto ga. Stavi noge gore. Kao što vidiš, uređaj je malen, ali je jako snažan. Da uključimo. Pazi, uvijek moraš polako pojačavati jer je uređaj snažan. Malo po malo dok ne osjetiš ugodnu masažu. Reci mi kad osjetiš. O, osjećam sad. Ok, možeš si sama namisliti jačinu. Već sad osjećam poprilično jako. Malo pojačaj, osjetit ćeš mišiće. O Bože, osjećam strujanje kroz cijele noge. Ok, što točno osjećaš? Osjećam vibriranje i pulsiranje. Izmjenjuju se u valovima. Osjećaš li kako ti se pojačava cirkulacija sve do koljena? Osjećam sve do davde. Super, sad si sama namisti jačinu. Možeš odabrati i način masiranja koji ti najviše paše. I sebi ću izmasirati stopala. I ti ćeš. Ovo je super. Ako voliš masažu stopala, ovo je najbolja. Oni koji imaju bolnija stanja, ovo isto trebaju koristiti. Uključim, sjednem i opustim se. Oni koji imaju ozbiljnije probleme, poput dijabetičke neuropatije, oni trebaju pojačati. Zato je uređaj tako snažan. Sad ću ga uključiti. Dok ovo ne probate, nemate pojma kako je dobro. Ja ga koristim dok sjedim ispred kompjutera, kod kuće. Vidite što se događa. Napinje mi mišiće i osjećam kako se pokrenula cirkulacija prema gore. Dok uređaj radi, mišići se opuštaju, krv cirkulira. Da vam objasnim kako radi. Sad ćete razumjeti. Zamislite da ovo uže imam čvrsto vezano oko noge. Da tako hodam, što bi bilo? Noga bi trnula, zar ne? Natekla bi i voda bi se sakupljala, jer nema protoka. I kako pokrenuti protok? Moram odvezati uže. Kako to postići? S ovim uređajem ovdje. On napinje i opušta mišiće i osjetit ćete potpuno opuštanje u nogama. Stvarno osjećam potpuno opuštanje. Da. Mislim da je odlično to što to mogu raditi kod kuće, jer nemam vremena ići na terapiju i masaže, a i košta to, zato je ovo fantastično. Ja sam u određenim godinama i imam problema s tabanima, zglobovima i koljenima. Da nemam Circulation Promoter doktora Hoa, ne znam kako bi dalje. Ja stojim cijeli dan na nogama. Primijetila sam da mi je cirkulacija puno bolja i više me noge ne bole. Dijabetičari imaju jako velike koristi od Circulation Promotera. Stimulacija koja dolazi iz ovog uređaja potiče mišiće da se napinju i opuštaju u različitim sekvencama. Tako se potiče napinjanje mišića, a to aktivira arterije, vene i limfni sustav da bolje funkcioniraju. Opuštamo mišiće i smanjujemo nakupljanje vode u nogama. Možemo vam pomoći da se bolje osjećate i da bolje funkcionirate. Doktore Ho, rekli ste da se ovim može raditi terapija na cijelom tijelu. O, mene boli koljeno. Smijem vam pomoći? Molim vas. Uz uređaj dobivate i samoljepljive elektrode. Ne trebate stavljati nikakav gel. Same se lijepe za kožu. Ovako, vidite, jako je jednostavno. Za bol u koljenu, bilo da je od sportske ozljede ili artritisa, ovo će jako pomoći, ok? Čak i ako imate ugrađene metalne implantate u nogama ili kukovima, ovo smijete koristiti. Dapače, čak i preporučam. Evo, spremno je. Lagano uključite i pojačavajte dok ne osjetite impulse u vašem koljenu. O da, osjećam. O da, odlično je. Osjećam da se nešto događa. Blago bockanje, ali je ugodno. Kad impulsi dođu do koljena, kukova ili bilo kojeg zgloba koji boli zbog artritisa ili je natečen, smanjuju se natečenost i bol i opuštaju se okolni mišići. Nakon otprilike 20 minuta osjećat ćete kao da je cijeli zglob lakši. Moći ćete se lakše kretati i manje će vas boljeti. Netko iz publike rekao da ga bole leđa. Jeste to bili vi?
Vama ćemo staviti velike flexstone elektrode. One su praktične za tretiranje većih mišićnih skupina kao donji dio leđa. Jedna se stavlja na jednu stranu, druga na drugu. Dođi, sjedni ovdje. Lagano ću uključiti. Reci mi kad osjetiš. Stavio sam na snagu 2 i malo ću pojačati. Osjećaš li? Da, definitivno osjećam. Namjesti si sam, evo ti uređaj. Snažan je, zar ne? Je. Jel ti paše? Da, jako je ugodno. Duboko prodire. Da, ali ne stalno. Dolazi u valovima. Stalno se mijenja. Zato se vaše tijelo nikada ne navikne na taj podražaj. Zato se vaši mišići mogu odmah lijepo opustiti. Osjećaš li kako se mišići opuštaju? Da, ovo je jako ugodno i opuštajuće. Mogao bih ovako cijeli dan. Svaka kuća bi trebala imati circulation promoter sustav od doktora Hoa, jer vam neće trebati tablete, čekanje terapija, možete si sami pružiti terapiju kad želite i to kod kuće. Ako mislite da i vama to treba, nazovite nas. Ako niste sigurni trebali vam to, nazovite svejedno. Morate probati da bi znali. Ako vam bolovi i loša cirkulacija u nogama otežavaju život i ometaju spavanje, naručite Circulation Promoter Komplet već danas. Budite aktivni i probudite se odmorni. Circulation Promoter Komplet je profesionalni sustav za elektroterapiju koja aktivira mišiće i živce i pomaže ukloniti bolove, sakupljanje vode, umor mišića i znojenje stopala. Namijenjen je osobama koje muče trnci, ukočenost i bolovi zbog dijabetičke neuropatije, oštećenih diskova, išijasa, umora i svima kojima je potrebna ugodna masaža da bi opustili umorna stopala. Otklonite umor i stres nakon napornog dana. Ovo je sustav za terapiju cijelog tijela. Namjestite elektrode i oslobodite se migrena, glavobolja, bolova u vratu, leđima, koljenima, napetosti u ramenima i bolova od fibromijalgije i artritisa. Preporučuju ga liječnici jer stvarno pomaže. Klinički je dokazano da može smanjiti bolove u 20-minutnim tretmanima. Siguran je za korištenje čak i ako imate metalne implantate. Lagan je, praktičan i učinkovit i pruža osjećaj dubinske opuštajuće masaže. Priuštite si elektroterapiju i masažu u vlastitom domu bilo kada, bez lista čekanja i skupih privatnih tretmana. Uštedite vrijeme i novac. Ovo je jedini original Dr. Ho Circulation Promoter Komplet u kojem dobivate elektrostimulator i Circulation Promoter s elektrodama za stopala, a dobivate i priručnik s detaljnim uputama za upotrebu. To je sve što vam je potrebno za potpuno opuštanje. Nazovite odmah i dobit ćete 2 para masažnih elektroda da istovremeno tretirate više dijelova tijela ili da užitak podijelite s drugom osobom i to uključeno u cijenu. Pomoću spužve ću vam objasniti kako Circulation Promoter opušta mišiće i smanjuje otekline. Dok stimuliramo mišiće, ovo se događa. Mišić se napinje i opušta. Točno ovako. Različitim brzinama. Tako se mišić opušta, a cirkulacija u žilama, venama i limfnom sustavu se pokreće. Zamislite da ispumpavamo tekućinu iz vaših nogu, zato se voda neće zadržavati oko zglobova. Nakon masaže osjećat ćete se laganije, lakše ćete hodati, sve će raditi bolje. Ja to mogu raditi svaku večer kod kuće i to je super. Ako nosite visoke pete ili uske cipele, onda i vi ovo trebate. Ako imate neuropatiju, oštećene živce, to može boljeti, trnuti i oslabiti noge. Možete izgubiti osjet u tabanima. Isto je i ako imate nježna i osjetljiva stopala. Osobe s tim problemima teško hodaju jer nemate osjećaj gdje stajete, možete se osjećati nestabilno. Zadržavanje vode oko zglobova je isto velik problem kod neuropatije. S gubitkom osjeta u tabanima nećete pravilno hodati, udebljat ćete se, a zdravlje će se naglo pogoršati. Ako imate dijabetes, trebali bi ovo koristiti, jer ako se porežete po stopalu i dobijete infekciju, mogli bi ostati bez prsta, bez cijelog stopala ili čak izgubiti život. Ako imate dijabetičku neuropatiju i svima kojima trnu noge i stopala, savjetujem da ne čekate. Trebate što je moguće prije početi koristiti Circulation Promoter. Stvarno vam može pomoći. Ja sam dijabetičar. Imam oštećene živce u tabanima i nogama. Koristim masažer doktora Hoa. Ne bi vjerovali kako brzo bolovi nestaju. Imala sam stvarno jako lošu cirkulaciju u nogama. Sad se znatno popravila, lakše hodam i mogu stoječki raditi. Više mi noga ne natiče i ne peče me. Ja imam migrene i primijetila sam da mi Circulation Promoter sustav stvarno pomaže smanjiti i ukloniti migrene. Navečer ga koristim i ujutro se osjećam fantastično.
Ako vas muče ukočeni mišići, bolovi ili imate probleme s cirkulacijom u nogama ili rukama, trebate ovo probati. Razmislite koliko ste u posljednjih nekoliko godina popili tableta, koliko puta išli na terapiju, gubili vrijeme. To vam nije pomoglo. Ovaj sustav vam stvarno može pomoći da promijenite život i ponovo živite normalno. Dugujete sebi da ga probate. Vjerujte mi, da ne pomaže, ne bih vam ga preporučivao. Odvojite malo vremena, nazovite nas danas. Probajte ga na miru kod kuće. Vidjet ćete najbolje sami kako vam ovaj sustav može pomoći i promijeniti život na bolje. Jedva čekam da probam sustav na ramenima jer me bole vrat i ramena. Uključite ga, doktore, spremna sam. Stavio sam elektrode na ramena jer si ovdje jako napeta. Stvarno jesam. Znam, osjećam. Tvrdo je kao kamen. Ok, polako ću ga uključiti. Wow, o moj Bože. Primite me za ruku. Ovo je stvarno dobro. Pogađa točno u čvorove. Da, čvorove. Osjećam kako se razbijaju. U ovo mi baš paše. Ako imate dijabetičku neuropatiju ili oštećenje živaca uzrokovano multiplom sklerozom, moždanim udarom i slično, ovo će vam pomoći jer neuropatija znači oštećenje živca zbog utegnutosti. Kao da imate vezano uže oko noge, to steže živac. Zbog nedostatka kisika i slabe prokrvljenosti, mišić propada. Zato koristeći sustav opuštamo mišiće, pumpamo krv, pumpamo limfu, zato se popravlja cirkulacija i sve se pokreće. A kad se sve pokreće, vaše tijelo će znati što treba. Osjećat ćete se bolje i što je još važnije, moći ćete normalno funkcionirati. Pomoći drugima da žive aktivno svoj život i to bez bolova, to je moj životni cilj. U posljednjih 30 godina mnogim pacijentima sam pomogao da žive život bez bolova. Vidio sam koliko su ljudi nesretni kad ne mogu normalno živjeti sa svojim prijateljima i familijom. Znate, život je vrlo kratak. Dan izgubljen u bolovima, dan je koji se nikad neće vratiti. Želim vam pomoći da više ne gubite te dane. Želim da vam bude bolje, da bolje funkcionirate, spavate i usmjerite se na ono dobro što trebate napraviti u svom životu. Ovo stvarno djeluje. Obećavam, neću vam protratiti ni vrijeme ni novac. Razmislite kako bi vam život izgledao za 5 godina ako ništa ne promijenite. Većina bolesti se s vremenom pogoršava. Što duže čekate, bit će vam sve teže. Razmislite koliko vam život može biti bolji ako imate redovitu terapiju. S mojim sustavom možete ju imati kod kuće. Moj elektrostimulator i Circulation Promoter sustav stvarno pomažu. I to bez tableta, bez dodatnih troškova, bez odlazaka na terapiju. Uštedjet ćete i vrijeme i novac. Probajte i svidjet će vam se. Morate probati da bi znali. Ako vam bolovi i loša cirkulacija u nogama otežavaju život i ometaju spavanje, naručite Circulation Promoter Komplet već danas. Budite aktivni i probudite se odmorni. Circulation Promoter Komplet je profesionalni sustav za elektroterapiju koja aktivira mišiće i živce i pomaže ukloniti bolove, sakupljanje vode, umor mišića i znojenje stopala. Namijenjen je osobama koje muče trnci, ukočenost i bolovi zbog dijabetičke neuropatije, oštećenih diskova, išijasa, umora i svima kojima je potrebna ugodna masaža da bi opustili umorna stopala. Siguran je za korištenje čak i ako imate metalne implantate. Lagan je, praktičan i učinkovit i pruža osjećaj dubinske opuštajuće masaže. Priuštite si elektroterapiju i masažu u vlastitom domu bilo kada, bez lista čekanja i skupih privatnih tretmana. Uštedite vrijeme i novac. Ovo je jedini original Dr. Ho Circulation Promoter Komplet u kojem dobivate elektrostimulator i Circulation Promoter s elektrodama za stopala, a dobivate i priručnik s detaljnim uputama za upotrebu. To je sve što vam je potrebno za potpuno opuštanje. Nazovite odmah i dobit ćete 2 para masažnih elektroda da istovremeno tretirate više dijelova tijela ili da užitak podijelite s drugom osobom i to uključeno u cijenu.